se je zaista dogodilo tog utrošnjeg jutra? Zašto su svi trčali? Tko je došao prvi? Tko je bio najbrži? A tko je na kraju ušao? I glavno pitanje, a što su stvarno vidjeli? Da bi smo shvatili dobro ovaj tekst, moramo upoznati likove. Ko su likovi? Marija Magdalena, to je ona žena kojoj je Isus oprostio mnoge grijehe i koja zbog toga ga je jako puno ljubila. Ivan, apostol, najmlađi od apostola, bio je najdraži Isusov prijatelj i to je onaj koji je Isusu naslonio glavu na prsa na posljednjoj večeri. Petar, Šimun, stijena na kojem Isus je rekao da će osnovati crkvu. Magdalena je došla rano ujutro, prije svih. Došla je kako bi pomazala njegovo tijelo. Htjela mu je iskazati zadnju počast. Ivan je trčao najbrže i došao je prvi. Jer kad netko voli, onda on ne može čekati. Ljubav nikad ne može čekati. Petar je bio nešto sporiji. Vjerojatno su ga neke stvari mučile. Mučio se malo sam sa sobom, jer se sjećao kako Isusa izdao. I kada su došli tamo na taj grob, ušao je prvi Petar. I kad je ušao, vidio je da tijela više nije bilo. Ali kako su bile poslažene plahte, kako su bili poslažani platna, oni su shvatili da ga nitko nije ukrao. Da, nema tijela, nema mrtvaca, grob je prazan, u grobu nema nikoga. Sve to Isus svojim prijateljima već bio rekao. Samo oni se toga nisu sjećali, odnosno nisu mu vjerovali. I zato Isusa nisu mogli doživjeti, nisu ga mogli susresti, nisu mogli s njim se naći. Jer tko ne vjeruje, on ne vidi. Tko ne vjeruje, on nema što reći. Tako i nama se često događa da mnoge stvari ne možemo vidjeti. Ali kada nekomu vjeruješ, kada u nekoga vjeruješ, onda znaš da on je uvijek s tobom tu. Danas i mi slavimo uskrsnuće. Malo čudno uskrsnuće jer na misu ne možemo ići, ali čvrsto vjerujemo da kad su dvoje ili troje u njegovo ime kad se sastanu, da je on s nama. Pa evo, dragi prijatelji, sretan ti Uskrs i ne boj se. Ako ne razumiješ, ako ne vidiš, važno je da vjeruješ. Za koga ti trčiš? Odnosno, jesi li spreman za one koje voliš dati od sebe svoje vrijeme, svoje sposobnosti odmah, a ne ono čekaj malo, ne da mi se itd. Ajde, razmisli malo u ovom tjednu i pokušaj malo se ubrzati, jer ljubav je nestrpljiva, jer ljubav želi sve učiniti. Pa evo, pokušaj biti bolji prijatelj, bolji sin, bolja kćer, bolji brat, bolja sestra, pokušaj pomoći drugima, bez čekanja.